24. olimpijske igre po drugi put u svojoj povijesti dolaze na azijski kontinent, u Južnu Koreju, u Seul. To su bile vrlo važne olimpijske igre u povijesti olimpijskog pokreta jer označavaju svojevrsnu prekretnicu. Nakon loših događanja prijašnjih olimpijskih igara, bojkota i drugih događanja, bilo je velika neizvjesnost kako će proći ove olimpijske igre. Na sreću one su prošle sjajno. Gotovo da i nije bilo bojkota, osim Sjeverne Koreje i nekoliko manjih zemalja koje su se njoj priključile. Prvi puta politika na ovim igrama nije bio ključni čimbenik, sportaši su bili ti oko kojih se vrtila cijela priča. Posljednji put na olimpijskim igrama pojavljuju se Sovjetski savez i Istočna Njemačka. 90. godina te dvije države nestaju sa povijesne scene, ali je interesantno da tada su apsolutno pokorile svijet. Gotovo 40% zlatnih medalja osvojile su te dvije zemlje. Bile su prva i druga na ljestvici najboljih zemalja po broju medalja. Priča o Istočnoj Njemačkoj i uspjesima Istočne Njemačke, to je jedna vrlo zanimljiva priča. Zemlja sa svega 16 milijuna stanovnika zapravo je pokorila svijet. 88. više od 100 medalja su osvojili, od toga negdje 35 zlatih. Prejednostavno bi bio odgovor na pitanje kako su oni to uspjeli. Dakle, odgovor doping bi bio prejednostavan odgovor. Nije bilo sve u dopingu. I za sportaše u Istočnoj Njemačkoj stojala je cijela mašinerija, ali prije svega sportska znanost. Kad se sjetimo Seula, najvjerojatnije će većina ljudi se sjetiti Ben Johnsona. Sjajan kanadski sprinter koji je u Seulu postigao nevjerojatan svjetski rezultat. Rekord na 100 metara 9,79. 3 dana nakon što mu je uručena zlatna olimpijska medalja, shvatilo se da je bio dopingiran. To je bio najveći skandal u povijesti olimpijskih igara, najveći skandal na tim olimpijskim igrama i najveći skandal uopće u povijesti olimpijskih igara vezan uz doping. Na tim olimpijskim igrama one označavaju, dakle, početak ozbiljne, prave, velike borbe protiv dopinga. Više nije bilo kompromisa. Na tim olimpijskim igrama je napravljeno više doping testova nego na svim igrama ranije. Ako analizirate rezultate od 88. pa nadalje, vidjet ćete da rezultati u mnogim sportovima i egzaktnim disciplinama zapravo padaju. Bacanje kugle, koplja, diska, na primjer u atletici, trkački rezultati u atletici su sve lošiji i lošiji, čovjek bi očekivao da rastu. Ali vjerojatno ta borba protiv dopinga je označila kraj dopingiranih sportaša, rezultati su pali i tek tamo negdje 2000-ih i kasnije rezultati u atletici ponovo počinju rasti, pogotovo u tim specifičnim sportovima snage, disciplinama snage. Najveća sportska zvijezda, žena sa najviše osvojenih medalja, bila je Kristin Otto, sjajna plivačica iz Istočne Njemačke koja je osvojila 6 zlatnih olimpijskih medalja i približila se Marku Špicu koji je malo više medalja osvojio ranije. Zanimljivost je o tim olimpijskim igrama, kada govorimo o velikim pobjednicima, ime Anthony Nesti, Surinamac, sportaš crne boje kože, ali ono što je interesantno uz njega je da je prvi crnac koji je osvojio zlatnu olimpijsku medalju u plivanju. Prvi i jedini do sada. Još jedna zanimljivost sa tih olimpijskih igara, a tiče se jedne istočno-njemačke sportašice, Kristin Rottenburger. Ona je ostala jedina i niko je sigurno nikad neće više dostići ili postići taj uspjeh. Ona je te 88. godine osvojila zlato i na zimskim olimpijskim igrama i osvojila medalju i na ljetnim olimpijskim igrama u različitim sportovima. U Seulu hrvatski sportaši su osvojili ili sudjelovali u osvajanju čak 6 olimpijskih medalja. Nikad više u povijesti nismo osvojili nego te godine. Sudjelovali smo u osvajanju zlatne olimpijske medalje u vaterpolu. 2 srebrne medalje donijeli su košarkaši i košarkašice, od kojih je značajan broj bio hrvatskih i košarkaša i košarkašica. I 3 brončane medalje, od toga 2 u individualnim sportovima, Damir Škaro, boksač, Zoran Primorac u stolnom tenisu, te rukometaši, od kojih je opet veliki broj bio hrvatskih rukometaša u reprezentaciji.